Ovo je velika pobjeda Hrvatske vojske, jedna u nizu onih koje su uslijedile nakon pokušaja ubojstva i uništenja Vukovara krajem 1991. godine. Već nekoliko tjedana kasnije Hrvatska vojska je preuzela inicijativu. Tu želim naglasiti jer mislim da je važna, koju nije gubila do kraja rata. Prvim operacijama oslobođenja zapadne Slavonije sa malo vojnika, još manje opreme i streljiva. U uvjetima međunarodne izolacije, tada nepriznanja, embarga na oružje, dakle ne može gore, Hrvatska vojska je preuzela inicijativu i do pobjede na kraju u Oluji i u operacijama Maestral Južni potez, gdje su do 10. mjeseca i u 10. mjesecu 95. godine ginuli hrvatski zapovjednici i vojnici, nije gubila inicijativu. Hrvatska vojska je, dakle, od kraja 91. preko Bljeska, Oluje, Južnog Maestrala, Južnog poteza, bila je u inicijativi, slavno je završila rat. Sam kraj rata je Hrvatsku koštao žrtava radi političkih projekata drugih država, SAD-a prije svega, dolaska do Banja Luke, gubitaka Hrvatske vojske. To je zaustavilo rat u Bosni i Hercegovini, ne američko bombardiranje, nego dolazak Hrvatske vojske iza Manjače i konačno kapitulacija neformalno do duše bosanskih Srba, Ratka Mladića i Karadžića i pristanak na pregovore i deblokada Sarajeva. A nisam za ideologizaciju povijesti, smatram da je opasna, ali to djecu treba učiti, to su činjenice. Još jednom slava i čast onima koji su ovdje, njih 50, preko 50 poginuli za Hrvatsku jer bili su na domak. Sloboda i pobjeda nisu je dočekali. Hvala lijepo, pitanja nema. Hvala.